Glava 10. Teško onima koji postavljaju zakone nepravedne i koji pišu nepravdu. Da odbiju od suda uboge i da otimaju pravicu siromasima naroda mojega, da bi im plijen bile udovice i sirote grabež. A što ćete činiti u dan pohođenja i pogibli koja će doći iz daleka? Kome ćete pribjeći za pomoć? Gdje li ćete ostaviti slavu svoju? Da se ne bi unizila među roblje i među pobijene pala. Kod svega toga neće se odvratiti gnjev njegov, nego će ruka njegova još biti podignuta. Teško Asiru, šibi gnjeva mojega, ako i jest palica u ruci njegovoj moja jarost. Na narod licemjerni poslaću ga i zapovjedit ću mu za narod na koji se gnjevim da plijeni i otima i da ga izgazi kao blato na ulicama. Ali on neće tako misliti i srce njegovo neće tako suditi, nego mu je u srcu da zatre i istrijebi mnoge narode, jer će reći: knezovi moji nijesu li svi carevi? Nije li Kalan kao Harkamis? Nije li Emat kao Arfat? Nije li Samarija kao Damask? Kako je ruka moja našla carstva lažnih bogova, kojih likovi bijahu jači od jeruzalemskih i samarijskih? Neću li učiniti Jeruzalemu i njegovim lažnim bogovima onako kako sam učinio Samariji i njezinim lažnim bogovima? Ali kad svrši Gospod sve djelo svoje na gori Sionskoj i u Jeruzalemu, tada ću obići plod ohologa srca cara Asirskoga i slavu ponositih očiju njegovih. Jer reče: krijepošću ruke svoje učinih i mudrošću svojom, jer sam razuman. I premjestih među narodima i blago njihovo zaplijenih i kao junak oborih stanovnike. I ruka moja nađe kao gnjezdo bogatstvo u naroda, i kako se kupe jajca ostavljena, tako pokupih svu zemlju, i ne bi nikoga da makne krilom ili da otvori usta i pisne. Hoće li se sjekira veličati nad onim koji njom sijeće? Hoće li se pila razmetati nad onim koji njom radi? Kao da bi prut mahao onim koji ga digne, kao da bi se hvalio štap da nije od drveta. Zato će Gospod, Gospod nad vojskama, pustiti na pretile njegove mršu i slavu će njegovu potpaliti da gori kao oganj. Jer će vidjelo Izraelovo biti oganj i svetac će njegov biti plamen i upalit će i sažeći trnje njegovo i čkalj njegov u jedan dan. I krasotu šume njegove i njive njegove, od duše do tijela, uništit će i bit će kao bjegunac kad iznemogne. I što ostane drveta šume njegove, bit će malo, da bi ih dijete moglo popisati. I u to vrijeme ostatak Izraelov, i koji se izbave u domu Jakovljevu, neće se više oslanjati na onoga koji ih bije, nego će se oslanjati na Gospoda, sveca Izraelova, istinom. Ostatak će se obratiti, ostatak Jakovljev, k Bogu silnome. Jer ako bude naroda tvojega Izraela kao pijeska morskoga, ostatak će se njegov obratiti. Pogibao je određena, različe se pravda. Jer će Gospod, Gospod nad vojskama, izvršiti pogibao određenu u svoj zemlji. Zato ovako veli Gospod, Gospod nad vojskama: ne boj se Asirca, narode moji koji nastavaš na gori Sionu. Prutom će te udariti i štap svoj podignuće nateka u Egiptu. Jer još malo i gnjev će prestati, tada će se jarost moja obratiti na njihovu pogibao. Jer će podignuti nanj Gospod nad vojskama bić, te će biti kao rasap madijanski kod kamena Oreba i kao štap njegov na moru i podignuće ga kao u Egiptu. I tada će se skinuti breme njegovo s ramena tvojega i jaram njegov s vrata tvojega i izlomit će se jaram od pomazanja. Dođe u Ajat, prođe u Magron, a u Mahmasu rasprti prtljak svoj. Prođuše klancem, u Gabi zanočiše. Prepade se rama, Gabat Saulov pobježe. Viči iza glasa kćeri Galimova, neka se čuje u Laizu jadni Anatote. Medemena pobježe, stanovnici gabimski utekoše. Još jedan dan pa će stajati u Nobu, mahnuće rukom svojom na goru kćeri Sionske, na Hum Jeruzalemski. Gle, Gospod, Gospod nad vojskama, okresaće silom grane,
Što je visoko, posjeći će, a što je uzdignuto, snizit će. I gustu će šumu isjeći sjekirom, i Liban će pasti od silnoga.